Imamo hitno izvješće direktno iz kuće našeg voljenog Dinama Zagreb. Ali, pričekajte, obuzdajte svoju nestrpljivost. Prije toga, jedno jako važno podsjećanje, ne želite propustiti ove najnovije vijesti u zadnji tren, zar ne? Zato odmah osigurajte svoju pretplatu ovdje na našem kanalu. Tako ćete biti u tijeku sa svim posljednjim događanjima iz svijeta nogometa, izravno na svom ekranu, ništa nećete propustiti. Krenimo! U kontrolnom centru Dinama, radovi na transferima su u punom jeku. Čini se da su plavi prešli na ručni način u prijelaznoj fazi, ali jedna vijest je sve iznenadila, Bogdan Mihajličenko viđen je na tribinama Maksimira, što je podiglo glasine da će obući plavi dres. Mihajličenko, koji je bio posuđen Šahtar Donjecku prošle sezone i čiji je nastup bio promatran od strane Igora Jovićevića, čini se kao potrebno pojačanje za lijevi bok plavih, što je pozicija koja već dugo muči momčad. Sve je izgledalo u redu s Anderlechtom, njegovim trenutačnim klubom, čak je Ukrajinac prošao liječnički pregled, ali onda je nastao zastoj. Izvori s Maksimira otkrivaju da, unatoč usmenom sporazumu o iznosu transfera, Belgijanci su na kraju zatražili nešto više odštete. Izgleda da je razlika gotovo €1.000.000, i sada će ekipa oko Šimića morati razbiti glavu kako bi uvjerila Belgijance da snize cijenu u sljedećim danima. Ako se ne dogodi, plavi će morati preći na jeftiniji plan B. Nakon trenja s Turcima oko transfera Petkovića i Livakovića, čini se da Dinamo može suočiti još jedan neuspjeh u pregovorima o transferima. Teška situacija, zar ne? Dakle, dragi ljudi, to je to. Ostavite svoje komentare dolje, podijelite svoje mišljenje. I zapamtite, nogomet je dinamičan i novosti ne prestaju. Zato ne gubite vrijeme, odmah se prijavite na naš kanal i budite u tijeku sa svime što se događa u svijetu Dinama Zagreb i svjetskog nogometa.